Pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu imaju nezaposleni demobilisani borci mlađi od 57 godina pod uslovom da su bili pripadnici oružanih snaga Bosne i Hercegovine 12 mjeseci i da su prijavljeni kao nezaposlena osoba kod nadležne službe najmanje godinu dana prije podnošenja zahtjeva za ostvarivanje prava. Da, svoja prava kao pripadnik boračke populacije ostvaruje na području Turskog kantona i da ostvaruje mjesečne prihode po članu domaćinstva u iznosu manje od 50% minimalne penzije isplaćene u Federaciji Bosne i Hercegovine za mjesec decembar prethodne godine. Između ostalog utvrđen je i prijedlog odluke o utvrđivanju osnovice za obračun novčane egzistencijalne naknade za august ove godine. Vlada je utvrdila da će osnovica za obračun novčane egzistencijalne naknade na području Tuzlanskog kantona za demobilisane branioce mlađe od 57 godina od augusta do decembra biti 4 konvertibilne marke, s tim što je koeficijent za obračun za august 1. Ako je naš demobilisani branilac mlađi od 57 godina, bio pripadnik oružanih snaga 40 mjeseci, ako je osnovica za obračun za mjesec avgust 4 marke i ako je koeficijent 1, znači da će on moći za mjesec avgust ostvariti novčanu egzistencijalnu naknadu u iznosu od 160 konvertibilnih maraka. U toku je predaje zahtjeva u gradske i općinske službe za boračko-invalidsku zaštitu. U budžetu Tuzlanskog kantona za 2020. godinu je za ove namjene predviđeno 6 miliona konvertibilnih maraka, a pravo na egzistencijalnu naknadu ima oko 6400 branilaca mlađih od 57 godina, a koji ispunjavaju i ostale kriterije. Pravo na novčanu egzistencijalnu naknadu teče od prvog narednog mjeseca kad predate kompletnu dokumentaciju i kad dobijete rješenje. Ako ste to završili u julu, vaše pravo teče od 1. augusta, ako ste to završili u augustu, od 1. septembra. Evo, mi smo stvorili sve neophodne pretpostavke, obezbijeli smo program, odnosno aplikaciju za obračun novčane egzistencijalne naknade, obezbijedili dovoljno kadrova, donijeli uredbu, evo, pred nama je da vidimo kako će to sve ići. Vlada Tuzlanskog kantona svaki mjesec će utvrđivati koeficijent koji može biti i manji i veći od 1 u zavisnosti od raspoloživih sredstava, odnosno u zavisnosti od podnesenih zahtjeva, odnosno izdatih rješenja.